Prošlogodišnji uspjeh WAF-a, Western Alliance Forces, kada je pokrenuo veliku operaciju da uspostavi baze u dubini pobunjeničke teritorije, nanio težak udarac RF-u, Resistance Forces. Pored gubitka teritorija koji su kontrolisali, došlo do dezertiranja ljudi, pa su čak neke frakcije u zamjenu za dozvolu za šverci oružje prešle na stranu WAF-a. Ovo je dio scenarija koji je okupio do sada najveći broj airsoftera na jednom mjestu u Bosni i Hercegovini, ali ujedno i prvi 24-satni susret. Airsoft klub Otpisani buži ovog vikenda 28. i 29. maja organizirao je međunarodni airsoft susret kodnog imena Operacija Green Forest 2. Ovo je već treći po redu međunarodni susret organizaciji airsoftera iz Bužima i najveći je airsoft događaj u Bosni i Hercegovini. 30 airsoft klubova i svi dijelova sa preko 180 igrača iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije je tokom 24 sata imalo priliku da osjeti sve čari ovog vojno-simulacijskog sporta, raspoređenih na tri strane, dok su samom igrom koordinirali moderatori koji su bili zaduženi za sam tok odvijanja igre. Iako je ovaj vojno-simulacijski sport relativno mlad u Bosni i Hercegovini, mladi airsofteri iz Bužima su posljednjih godina postali prepoznatljivi, kako u domovini, tako i izvan nje, i svake godine postavljaju nove granice. Zbog samog nivoa ozbiljnosti kojim klub iz Bužima pristupa organizaciji ovakvih susreta, najbolje govori činjenica da je broj učesnika iz godine u godinu veći. Posebno ih raduje činjenica što su ove godine na poziv odazvali klubovi iz Republike Hrvatske kao i Slovenije. Generalni sponsor ovog susreta je općina Bužim. Airsoft svoje korijene vuče iz Japana, gdje se razvio kao zabavna timska igra. Svoj procvat je doživio u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je uz paintball postao vrlo popularna timska igra zbog svoje realističnosti, sigurnosti i pristupačnosti. Airsoft oružje su vjerne replike realnih oružja. Jednake su po dimenzijama, detaljima i skoro iste težine. Bit samog mehanizma airsoft opreme je da malom količinom zraka izbacuje plastičnu kuglicu. BB je mnogo manje opasno od običajnih zračnih pušaka. Airsoft je vojno-simulacijski sport prilikom kojeg se koriste vjerne replike svih vrsta oružja. Na svojim treninzima i susretima airsofteri simuliraju vojne i policijske operacije. Danas se nalazimo na platou osnovne škole Bužim, gdje se odazvao veliki broj zaljubljenika airsofta. Kao što vidite, iza mojih leđa su posebne pripreme za odlazak na teren. Ovo je već treći međunarodni susret i prvi 24-satni ovih razmjera održan upravo u Bužimu. A svoj posjet upriličili su mladi članovi iz Republike Hrvatske, Slovenije, te gradova Tuzle, Sarajeva, Bihaća. Dokaz da ovo nije samo muški sport govori nam činjenica da se veliki broj djevojaka uključuje. Jedna od njih je Ana koja dolazi iz ATP 53. Anja, već sam spomenula da dolazite iz kluba ATP 53. Što možete reći o svom klubu? Pa naš klub je osnovan prije godinu dana, s tim da ekipa je znači išla na susrete još prije 3-4 godine, neki i više. S tim da nam je ovo prvi međunarodni susret koji je 24 sata kod vas. Da li ti je ovo prvi susret održan u Bosni i Hercegovini? Prvi 24-satni, s tim da smo bili već jedan put prošle godine. I kakav je to osjećaj biti u prisustvu samo muškaraca? Fenomenalan, pogotovo kad imate ekipu ko što je moja. Jedan od klubova nam dolazi također iz Sarajeva, s nama je danas Alan. Alane, možete nešto reći o svom klubu? Svakako, znači ja predstavljam klub Inglorious Bastards, danas u Bužimu na ovom susretu Op Green Forest sam komandant WAF strane. Klub Inglorious Bastards postoji već nekih godinu i pol dana, ali u Airsoftu smo, svi članovi kluba smo aktivno već od 2009. godine. Da li vam je ovo prvi susret održan u Bužimu? Ne, u Bužimu smo bili prošle godine na susretu Op Green Forest 1. Bili smo tu, doduše nešto manjem broju, ovaj put smo tu skoro u punom kapacitetu, nas 8 je došlo danas. Možete nam nešto reći o tome, zašto je airsoft specifičan sport? Pa to je jedan adrenalinski sport koji svakako razvija timski duh, ljudi su vani, imamo ova divna druženja, svakako za nas odrasle jedna prilika da se igramo malo nekim ozbiljnijim igračkama, ali generalno znači jedan sport koji je svakako
postaje sve popularniji i popularniji i jako puno ljudi već počinje da igra, da se bavi s ovim sportom i nadamo se da će to tako nastaviti se taj trend i u budućnosti. Budući da kažete da adrenalinski sport, da li on uključuje neke opasne ozljede? Pa u principu svodi se na to da je sigurnost uvijek na prvom mjestu, znači svi učesnici na ovakvim susretima nose balističke naočale koje štite najviše oči, znači to je da kažem najranjivije područje na tijelu koje može da se povrijedi, a u principu sve se svodi na to da ljudi paze, ozljede su uvijek neminovne, može se, ne znam, okliznuti ili nešto tako, ali generalno je jako siguran sport. Hvala vam i nadam se da ćete se lijepo osjećati u uživu. Hvala vama i hvala vam na ovom razgovoru. Svako dobro. Posljednje pripreme su u toku. Sad ćemo razgovarati sa nekim od članova iz klubova koji su nam došli da vidimo kakvi su utisci. Evo možemo sa ovim ovdje budući da su nam najbliži. Izvinite. Ovo se više opremio, bolje opremio. Samo ću vam postaviti par pitanja. Jeste li prvi put na ovom susretu Bužimo? Prvi put u Bužimo, da. I kako vam se čini? Kakav je osjećaj? Odlično. Kakav je osjećaj baviti se aerosoftom prije svega? A, to je nešto posebno. Otkud dolazite, iz kojeg kluba? Dolazimo iz Zadra. Iz Zadra dolazimo, 102 klub se zove. Što možete reći o svom klubu? Kad je osnovan? Nije davno, je vrlo mlad, nas četiri igrača trenutno. Je li sve spremno za polazak? Je, sve je spremno. Nadamo se da ste se lijepo provesti. Hvala. Sad smo razgovarali sa jednim od vaših protivnika sa zaraćene strane. Šta nam vi možete reći kao komandant svoje grupe? Kao komandant svoje grupe mogu reći da je protivnik zaraćene strane moj prijatelj. Već 5-6 godina smo u ovom sportu i dakle želim im svu sreću, mislim da će im trebati na terenu da ispunimo zadatke danas ovaj dan da na što bolji način provedemo i prije svega da se dobro zabavimo. E sad, što se tiče objektiva, što se tiče zadataka, tu su ljudi iz različitih dijelova i Bosne i Hercegovine i Hrvatske, oko 80-90 ljudi ima na mojoj strani, rasporedili smo ih u vodove, dobili su zadatke svi, tako da mislim da će biti kvalitetna igra u pitanju i da će se zadaci rješavati po planu, što se mene tiče. Da li spremate neke posebne planove kako to pobijediti neprijatelja? Da, jednostavno je, uvijek je bilo kod nas složnost u timu, jedinstvo i dakle borba koju ljudi imaju i želja da iskoriste na terenu, da ujedine i da obave taj određeni zadatak koji je krucijalan da jedan tim dobije to vodstvo, mada vodstvo nama i pobjeda neka nije bitna, mi smo svi pobjedili ovdje kad smo se našli, ali definitivno imamo planove neke koje ćemo na terenu, nadam se, otkriti kako ćemo izvesti i na koji način. Hvala vam što ste podijelili ovaj razgovor s nama i nadam se da ćete se lijepo osjećati. Možete nam se predstaviti, reći iz kojeg kluba dolazite i nešto reći o svom klubu? Dobar dan, moje ime je Miralem Dedić, dolazimo iz Trbovlja iz Slovenije, klub se zove ATS, Airsoft Team Skorpioni. Tamo negdje oko 4 godine smo već aktivan klub, imamo 22 člana. Danas smo ovdje sa 4 člana u Bužimu. Tako, očekivanja su tako, pustit ćemo se iznenad, mada vjerujemo da će biti sve dobro, atmosfera je dobra za sad. Vrijeme je, odlično, vidjet ćemo kako će nas, možda će biti previše vruće, ali tako kako je. Da li vam je ovo prvi susret održan u Bužimu? U Bužimu smo prvi put i uopšte u Bosni i Hercegovini, tako da smo, nas četvorce smo jedva čekali da dođemo. Zadnjih dana smo sve gledali kako će nam proći to vrijeme, čim prije da dođemo. Evo, postrčilo se. Ja. Što očekujete od današnjeg susreta? Očekujemo. Ne očekujem mnogo, kao što sam malo prije rekao, pustit ćemo se iznenad, da vidimo kako će biti. Vjerujemo da će biti dobro, za sad je atmosfera super, vidim da su svi tako dobro raspoloženi, pozitivni, bit će sigurno dobro.
Hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da ćete se lijepo provesti. Hvala vam. Sad ćemo razgovarati sa jednim od domaćina ovog susreta koji će nam nešto više reći o tome kako su tekle pripreme i koji su sve planovi predviđeni za ovaj susret. Prije svega, ja bih se želio predstaviti, znači Fuad Duraković, predsjednik Airsoft kluba Otpisan iz Bužima. Evo, kao što vidite, danas imamo ovdje 200 ljudi iz regije, iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine. Pripreme su prošle odlično, poslužilo nam se vrijeme, sve je spremno i iznenađeni smo pozitivno, znači odazivom ekipa iz regiona i posjetom. Evo, kao što tu su svi, evo ovo su zadnji moment prije odlaska na teren i to je to, sve je spremno. Fuade, kao jedan od glavnih u svom klubu i slično, možete li nešto više reći, da li raste zainteresirano za bavljenje ovim sportom? Da, naravno, mi kada smo organizirali prvi put masovni susret u Bužima prije 2 godine, znači to je bilo nekih 60 ljudi i na primjer sa našeg kantona bilo je izuzev nas koji je tad bilo 15-16 i još neke jedna ekipa. Sad već tu imamo 5-6 novih klubova na području Unsko-Sanskog kantona, isto tako iz cijele BiH, gdje znači Airsoft tek sad ljudi upoznaju, počinju biti svjesni šta je to i uviđaju prednost bavljenja Airsoftom. Tako da Airsoft je nešto što je novo, ali u svakom slučaju znači nešto što je pozitivno, neka pozitivna priča, promocija zdravog života, načina života, prirode, svega, druženja. Znači to je samo pozitiva. Što to najviše privlači mlade članove, buduće članove? Da li je to replika pravog oružja i slično? Pa vidite, možda na prvu bude to oprema koja je onako atraktivna, replike, ovo ono, međutim poslije osnovno je druženje i druženje s ljudima iz okruženja, taj neki adrenalin koji se osjeti i to zajedništvo koje se stekne, znači poslije određenog perioda bavljenja gdje se znači desi neka povezanost sa drugim članovima kluba, ali isto tako i sa drugim klubovima. Tako da je prije svega druženje i neki adrenalin nešto što je najviše je privlačno nekome ko proba, a ne sama oprema i svega. Hvala vam puno na razgovoru i nadam se da će ovo postati jedan nezaboravan događaj. I ja se nadam također. S nama je danas i načelnik općine Bužim, gospodin Agan Bunjić, generalni sponsor ove manifestacije, koji će nam nešto više reći šta to predstavlja ovaj događaj za općinu Bužim. Ovo je drugi Airsoft susret međunarodnog karaktera u Bužimu i mi smo ponosni na naš Airsoft klub i čestitam organizatoru, rukovodstvu kluba, što evo je Bužim danas učinio centrom Airsoft sporta u regionu. Mi smo evo viteški grad, mi smo grad blizanaca i čini mi se evo kad su ovi dane onda da smo centar u regiji Airsoft sporta i zbog toga evo općina Bužim je ponosna na naš klub što okupi evo i iz Hrvatske, iz Republike Slovenije, iz Bosne i Hercegovine klubove i evo 2 dana u Bužimu je zaista zadovoljstvo biti svima onima koji su gosti u Bužimu. Želim da se lijepo i ugodno osjećaju, da ponesu lijepe uspomene i Airsoft je generalno budućnost što se tiče turizma općine Bužim, jer malo koji sport evo može oko 200 učesnika okupiti u jednom danu, još da budu evo 2-3 dana i zbog toga evo mi smo ponosni na Airsoft klub i općina Bužim je kao i svaki put sve ono što se dobro događa na području općine. Najmanje što možemo uraditi biti pokrovitelji i dati određena sredstva iz budžeta i podržati ovakve aktivnosti. Načelniče, hvala vam puno na ovim riječima. Hvala vama. Airsoft klub Otpisani Bužim osnovan je 7. oktobra 2013. godine. U godini dana od osnivanja vrijedni članovi kluba uložili su značajna sredstva u realizaciji ideje i osnovali klub koji radi na popularizaciji Airsofta na području Unsko-Sanskog kantona.